Cijeli svijet koji nas gleda sada. Zastava, Marko, zastava! Prvo i najvažnije, pozdrav gospodaru svjetova, milosrdnom Seniosnom, koji će nam dati pobjedu protiv ovog zla u kojem se došli. Marko, zastava, Marko, zastava! Bilo je jako teško da dođem do ove pozicije. Ali uz Božju pomoć, eto, odluka je prevagnula da uspijem se obratiti vama. Prvo, to je jako bitno, nikakvi neredi sada i nasilje ne smije doći u obzir. Pazite to dobro. Jako dobro to pazite. Ovdje je iskaz hrvatske snage, hrvatskih lavova koji su se konačno probudili. Marko, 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 Marko. Braćo i sestre, neću vam obećavati nikakve lagane pobjede i nekakve pjevanja, zabave. To nas ne čeka. Čeka nas teška bitka koja će biti izuzetno iscrpljuća. Jako teška. To je ono što su ovi mediji sustavno, a i svi ostali, spriječavaju da ljudi znaju što nam se sprema. Kako je Hrvatska dovedena do ove ponižene pozicije, da nemamo ni svoje zalihe hrane, da su nam naša djeca iselila mladost po svijetu, da se spremaju migranti zamijeniti ovdje naše stanovništvo. Takvi su planovi. Ovakvu snagu nisam vidio dugo u Hrvatskoj. Ovo je veličanstveno. Bogu hvala na ovome. Bogu hvala na svemu. Mi ćemo pobijediti. To nema sumnje. Gledajte. Nije problem smijeniti Plenkovića. Nije problem smijeniti ovaj režim. Problem je što dalje. Što onda dalje napraviti? Ko će njega zamijeniti? Mora se znati ko je lider, ko vodi, ko je glava. Mora se znati. Upravo zbog ovoga, zbog teške situacije u kojoj se nalazimo i što nam prijeti. Cijeli svijet je u kaosu programiranom. Raspada se sve, ruši se civilizacija. Programirano, gospodari kaosa to rade. Ali iz Hrvatske, iz ovog prostora će doći otpor, doći će svjetlo koje će pobijediti tamo ako Bog da. Koju Bog nam je dao genetiku izuzetnu. Gledajte samo u najbrutalnijem sportu, u ratništvu, ovom legalnom ratništvu, najbrutalnijem. Pokojni Branko Cikatić, prvak svijeta, Mirko Filipović, Stipe Miočić. Što vam to govori? Znači Hrvati iz ovog malog broja i malobrojnosti ipak su najjači na svijetu. Na tu genetiku, na taj hardware samo treba priključiti ispravan software, ispravne informacije, znati se povezati, znati se organizirati i pobijedit ćemo i mi smo nezaustavljivi uz Božju pomoć. Nema nam nikoga ko će se nama suprotstaviti, ko će nam uspjeti nas pobijediti. Koliko god teško bilo, ne sumnjajte u to. I kažem, zamijeniti ove režimske lutke, ove veleizdajnike koji godinama ovdje provode veleizdaju za strane interese, za izopačene interese.
za nastrane interese. Oni negiraju muškarca i ženu, oni negiraju obitelj, oni negiraju sve Božje, sve normalno, sve zdravo i nameću bolest. Nameću bolest. Kaže, vi ste bolesni, nismo, mi smo zdravi, mi smo najzdraviji što postoji ovdje na svijetu. Cijeli svijet se može ovdje diviti kako ovo izgleda. I da vam kažem, i to je jako bitno, dolazi mi podrška i potpora iz Bosne i Hercegovine, i od Srba, i od muslimana Bošnjaka, i od Hrvata. Došla mi je podrška iz Srbije od doktorice Mile Alečković, koja nam daje podršku ovdje u Zagrebu. Jer sada ovaj rat nije više ograničen i ovaj domovinski rat. Ovo je svjetski rat. Sasvim su druga pravila igre. Ako krenemo, ako preuzmemo domovinu u svoje ruke po zakonima Božjim, odmah će sve ove sile što će napraviti prvo? Okrenut Srbiju opet protiv nas, da se ubijamo međusobno. To je njihov stari potpis. I zato nemojte mi zamjeriti, molim vas. Kad sam gledao u komentarima tamo na onim mojim videima koje ste vjerovatno gledali iz Zadra, pozdravljam moje Zadrane. A posebno Bibince. Kad sam gledao komentare, ono što sam stigao, kažem, nemojte mi zamjeriti, ali upravo zbog budućnosti, zbog idućih koraka koji nas čekaju u ovoj teškoj bici, najviše su me radovali komentari gdje govore podrška iz Srbije ovome što govorim, ovo što želimo, jer ne želimo se ubijati mi među sobom. Nama je naš izdajnik, naš neprijatelj ovdje u Zagrebu na Banskim dvorima, tamo je naš neprijatelj. Srbima je neprijatelj u Beogradu. Bošnjacima, muslimanima je u Sarajevu. I oni, znam njihov potpis, znam njihovu metodu. Prvo što će napraviti upravo da nas opet, da se mi međusobno gložimo, da se mi ubijamo, ali uz Božju pomoć mi to nećemo dopustiti. Sada mi znamo tko je neprijatelj, znamo što želimo i znamo gdje želimo doći uz Božju pomoć i to ćemo i ostvariti svi zajedno. Ne samo ovdje na ovom prostoru Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Slovenije i tako dalje, nego na prostoru cijele Europe, na prostoru cijele zapadne civilizacije. Jer, ponavljam, upoznat sam, analizirao sam kome je pratio njihove planove, njihove metode. Vrlo su prljave, vrlo su dugoročne. Upravo ovo sa migrantima je jedna od najopasnijih stvari koje prijeti u sklopu svega ovoga. S ovom izmišljenom pandemijom, s ovim maltretiranjem, sa ovim biološkim oružjem koji se silom primjenjuje i ljude zastrašuje da pokleknu. I zato, vidite, veličanstveno ovog skupa je upravo u tome da spasimo još ljudskih života od tog biološkog oružja. Jer ljudi su bili prestrašeni, ljudi su skloni okrenuti se onima gdje vide koji su jači. Sad će vidjeti tko je jači ovdje. Nema jačega od sile Božje. Sada ćemo dobiti sve one neodlučne, sve one koji su kalkulirali, a kažem, to je priroda ljudske psihologije, većina uvijek kalkulira, gleda gdje će se prikloniti, tko će nadvladati. Sada je to jasno i sada će se odvojiti žito od kukolja do kraja. Ako Bog da. Vidite, upravo to je taj glavni cilj, ohrabriti cijelu Hrvatsku, ohrabriti cijeli svijet. Dok sam se vozio, recimo, sada iz Zadra do Zagreba u autu, primili tamo gospođa sa mnom koja je bila SMS od pravosudnog policajca koji 30 godina radi u pravosudnoj policiji, koji je dobio otkaz zato jer nije htio povinuti s ovim metodama. A ima u pravosudnoj policiji puno takvih. Ima u ovoj hrvatskoj policiji isto puno koji ne žele ovo slijediti, koji samo čekaju kako da ih se pokaže izlaz, da više ne moraju trpiti i oni taj teror.
Evo, govori mi da moram prekinuti, strah je previše. Da li želite da prekinem govor da... Za te život dati. Samo zlovi, svi će sokolovi, za te život dati. Evo, insistiraju da je gotovo. Dajte još 5 minuta. Zar 5 minuta nije dovoljno za Hrvatsku da se dobije? Dobro, dobro. Gledajte, ovo je tek početak. Ovo sada neće biti zaustavljeno. Ja ne znam gdje ćete vi ići sada. Ja ne znam gdje ćete vi otići kad se ovo raziđe. Ja ono što ću napraviti, idem do HRT-a, pozvonit ću im na vrata i pitati da me puste unutra. A vi kako hoćete. Kažem, navodno će nestati struje, agregat će crknut pa moram prekinuti. Tako, njih je strah, ali dobro, neka. Raziđite se u miru, idite svi gdje god hoćete. Znam da me mnogi pitaju kuću, ja sam rekao ja ću sada prošetati do HRT-a, pozvonit ću im na vrata, pitati da li me mogu ugostiti u neku svoju emisiju. Hrvatska je sada se pokrenula i uz Božju pomoć pobjedit ćemo. Ne sumnjajte u to, braćo moja i sestre. Sada više nema natrag. Mir Božji bio s vama. Jedan aplauz za Marka.